Čača! Joj, jes me prepao komšija! Joj, srećo. Pa dobro, znaš ti reći dobar dan. Dobar dan, komšince. Jel ti to imaš neke goste? Već vam je u prvom dijelu poznato šta ćemo vam predstaviti u narednim minutama. Nedavno smo posjetili Gornje Orlovce i snimili veoma interesantne kadrove i priče sa popularnim glumcima serije Dobro jutro komšija. Naime, bili smo prisutni na snimanju novih epizoda istoimene serije. Raspoloženja na setu nije nedostajalo. Kako ističe scenarista ove popularne serije Pero Špadić, gledaoce očekuje mnogo iznenađenja, humora i zabave. Moji prvi sagovornici u ovom izdanju priče su Radenka Ševa i Željko Kasap. Željko, hvala ti što si pristao, evo da malo pričamo. Dobar dan tebi, pozdrav gledalcima Tata Brade, televizije. Evo nas na pauzi snimanja između nekih scena na novom serijalu Dobro jutro komšija. Evo, uz kaficu ovako malo pričamo. I sjeli smo za ovaj stol gdje je pretežno Neđe Milka. Ispred moje kuće koji je rađen od paleta. Inače, ovo su majstorske ruke Neđine, je li tako? Pa, trebalo bi da jesu, naslagali smo to nekako. Puno posla u zadnje vrijeme, može se sve stići. Jeste, može. Pa, sami smo sebi krivi, izabrali smo taj glumački poziv. Ja kažem, kad bi se opet rodio, opet bi birao isto, tako da ne znam kojim se drugim pozivom mogao baviti uopšte, da ne radimo ovo. A kad bi vratili s početka, ponovo bi opet ovo? Da, da. Pa ne, mi smo odabrali taj poziv jer kroz jedan naš običan život mi proživimo na stotine tuđih života, tuđih likova i nekako ne dozvoljavamo sebi da odrastemo, uvijek gajimo to dijete u nama koje se neprestano igra, ovo je snimanje i igra, evo i moje Milke i ona će sad da se igra s nama. Hoćemo joj napraviti mjesto. Ajde ženo moja. Radenka Ševa, naša Milka, drago mi je što si nam, evo sad smo svi u kompletu. Upala sam u kadar, zar ne? Kako sluša Neđeljko? Ja. Ima li problema? Ide li tam kod ove čoline? Ne spomnim sam nju. Ima kod nas jedan izraz, kaže uštrojiti, ona je mene uštrojila i moralno i mentalno, samo još nije fizički. Samo to još nije. Otima se, Boga mi, otima se. Neđo često zna da spomene onaj termin Trepča. Da. To stariji gledalci znaju, zato što se nekad u bivšoj Jugoslaviji govorilo za neko ko je težak lik, onako težak si ko Trepča, jer je Trepča rudnik dole na Kosovu i to je bio sinonim za neku težinu. Težak rad u stvari. I zato je to ostalo Trepčo kod nas i mlađe generacije su to prihvatile. Jeste li vi svjesni šta ste vi uradili? Ja sam i prethodnike vaše pitao, čak i Peru, evo i Peru sam pitao. Vi ste toliko to realistično, to radite, glumite, da su ljudi, evo moram, vi to znate, da su pomislili da vi stvarno živite ovdje, da je ovo vaša kuća. Pa, pitaju mene koliko smo ja i Milka u braku i tako. Ja kažem, nismo u braku, mi smo u divljoj vezi. Prvo smo pozorišni supružnice, a onda filmski i serijski već ohoho, evo ušli smo u 11. godinu. A što se tiče pozorišta od... od 2006. A kad smo već pomenuli pozorište, vi imate i predstavu Neđe Milka, to moramo da gledaocima napomenemo. U kojoj posebno uživamo. Jer upravo ovo što si sad rekao, da se ne persiramo, to da li smo svjesni šta smo uradili. Mislim da ni nismo bili toliko svjesni dok nismo počeli da igramo predstav. Jer ta radost i ta sreća djece, ljudi, žena, svih veličina, od recimo bebe koja je tek stala na noge pa igrana na tu našu uvodnu špicu, prepoznaje, do malo starije dječice, pa školske dječice, pa srednjoškolske, pa mladih ljudi, srednje generacije, a da ne spominjem stariju generaciju koja nam oduševljeno prepričava kako sa svojim unucima konačno imaju šta da gledaju, a da se ne stide, nego da se zabavljaju. Bez nekakvog i opterećenja. Jeste, jer nismo mi htjeli nešto posebno. Mi smo samo iz inata htjeli da pokažemo da imamo svoje glumce, svoje snimatelje, da imamo svoje tonce, montažere, reditelje, da možemo, da smo sposobni da uradimo nešto što se zove TV film ili čak film, serija, da ne moramo da se uvijek oslanjamo na neke druge, veće kuće iz drugih zemalja, susjednih. Znači, mi smo to stvarno napravili iz ljubavi. I ponosni smo svi. Iz ljubavi i zaista se tako dobro, evo recimo meni je danas prvi dan snimanja ovdje i pričam sa svojom koleginicom Gordom Milinović koja igra babu Danicu. Došle smo zajedno autom i ona kaže, jel mi vjeruješ da mi fale svi? Jedva smo čekali da stignemo, da popijemo sejkinu kapu, da pojedemo sejkin sandvič, da vidimo mace, da vidimo kolege, da se zabavljamo, jer ovo je nama baš, mi uradimo sjajan posao, ali to nama zaista jedno veliko uživanje i druženje prije svega. Evo sad smo računali koliko je djece rođeno od prvog filma. Sve nekako se predvidjelo. Predivno nešto, puno nam je dvorište djece, što od kolega glumaca, što od kolega tehničara, i to je ono najveće bogatstvo kad mi vidimo koliko je vremena prošlo, jer samo po djeci vidiš kako vrijeme prolazi, a to je nešto predivno. I vidimo da imamo i nasljednika, hvala Bogu. Hvala Bogu. I Dejan, odnosno vaš sin Mile je isto rekao malo prije što si ti rekla, vi ste jednostavno porodica, vi jednostavno tako funkcionišete i to gledalci osjete, to gledalci vide. Jeste, evo na primjer moj pokojni otac je imao običaj da kaže, Bože gospode, ko vas sastavi vas troje, kaže, stvarno ste primjer jedne prave porodice. Moramo gledaocima reći, naš Neđeljko je u privatnom životu voli motore, je li tako? Pa, kriza srednjih godina. Nećemo tu. U ovom slučaju kriza srednjih godina je odavno prošla. Pa ne, svako ima neki svoj hobi. Ja sam to izabrao i mogu ti reći da se nisam pokajao. Ima moj kolega jedan koji sad ima 73 godine, vozi s nama. I on kaže, vi ste meni produžili život. Ja da nisam s vama bajkerima, ja bi sad sjedio sa penzionerima, pričao bi o tabletama koje pijemo, šta nas boli, a kaže ja odem s vama na motorijad, putujem, zezavam se i ne osjećam nikakve bolove. Tako da to je neki moj, ono što se kaže, izlet od ovih radnih obaveza i to uživam, ali samo da se vratim na predstavu Milka i Neđu koju si spomenuo. Evo, upravo odigrali smo 99 puta. 98. Da, 98. U Živinicama igramo 31. maja sad i u Banja Luci na dvogodišnjicu od premijere igramo 100. igranje i to je sam pokazatelj koliko je ta predstava gledana i koliko je voljena. Igrali smo samo u Bosni i Hercegovini i imali smo 2 izleta u Srbiju, sad ćemo imati izleti u Hrvatskoj jedan. Znači, prošli smo negdje oko 60 i nešto gradova u Bosni i Hercegovini, gdje smo igrali, gdje god ima gdje god postoji neka sala da se može igrati, mi dođemo i igramo. U nekim gradovima smo igrali više puta, kao što je Banja Luka, na primjer, Prijedor, Mrkonjić Grad, Gradiška, da. A sad ćemo krenuti u turneju i po drugi put i vidimo u federaciji smo baš onako fino prošli. Tako da ćemo nakon ove ljetne pauze od septembra opet gledati da idemo na još jednu turneju i nećemo se zaustavljati do 1000 predstave. Ako Bog da, da si mi živi zdravih mnogo godina. Jer kažemo, većina pozorišnih predstava ne doživi ni 15. 20. izvođenje, a mi smo 100 predstava odigrali to u rekordno kratkom vremenu, za 2 godine, znači 100 puta smo bili na daskama koje živo znače. Nas dvoje smo tu i glumci, i režiseri, i scenografi, i kostimografi, i autori teksta. Jednostavno, to se izrodilo iz potrebe da se približimo toj našoj publici koja nas voli zbog ovog serijala, uživo negdje, i onda ne može onaj, knjiga je spala na 2 slova i nas smo sve dogovorili da napravimo duodramu, jednu dobru komediju, i onda nas je korona omela i onda smo, čim su one mjere vanredne o koroni ukinute, imali smo nekoliko proba i napravili smo predstavu, za 2 godine. Znači 100 puta, to je... Da, 4. juna, 100. predstava na 2. godišnjicu premijere. I još nešto, kad je u pitanju predstava, primijetili smo, pogotovo recimo u studentskom pozorištu kad igramo u Banja Luci, da nam dođe publika za koju sam recimo 100% sigurna da nikad nisu gledali pozorišnu predstavu. I to je veliki uspjeh. Zaista. Jeste. To je jedna stvar. Druga stvar. Mnogo se priča o decentralizaciji kulture i u Republici Srpskoj i u Federaciji. Niko ništa ne radi tim povodom. Jako malo. Dakle, između ostalog, ova predstava, ova duodrama, s obzirom na našu popularnost kroz seriju i filmove, je tako dobro došla upravo da se pokaže da je moguća decentralizacija kulture. Jer nas dvoje smo predstavu doveli dotle, toliko možemo da je igra, mislim da možemo sad ovdje na livadi da je odigramo samo da ima publike. Bitno je samo dovesti publiku i to je jedan pokazatelj da se sve može kad se hoće, kad postoji volja. Ono najbitnije. Naš kolega Zijad Sokolović mi je pričao da je svoju monodramu Kabare iz Kabare igrao u dnevnom boravku za bračni par koji su slavili 50 godina. Sin i kćerka su ih počastili tako što su ga pozvali, pitali da li bi ti odigrao u stanu, kažu ne, nema problema, pa nas dvoje, evo sad poručujemo publici. Znači mi idemo do tolike decentralizacije da možete nas kontaktirati, možemo igrati i kod vas u kuhinji, možemo i u kupatilu da igramo, nije problem nikakav. Važno je to da predstava traje 1 sat i 20, a publika se smije jedno dobrih sat vremena od tih 1 sat i 20, jer je efektno, brzo, i imamo tako dobre fore. Za svaki grad ubacimo ono gdje gostujemo, ubacimo i nešto lokalno tako. I u toj našoj predstavi, znači, opalimo i po političarima, i po opoziciji, i po poziciji i opoziciji, znači nikog ne štedimo, i taj naš veseo, zdrav humor koji smo naslijedili, znači, od ovih likova iz ove emisije ide i dalje. Ja nikad nisam čula da glava zaboli tako na cijelo. Ja znam da ono prst zna zabolit na cijelo, pa zagnuje, pa se iščisti, pa prestane, ali da glava zaboli na cijelo, ja to prvi put čujem. Eto moja ti, Milka, ima glava koje hoće zaboliti i na cijelo. Jes, vela. Još se nisu podgnojile, ali ne znaš ti šta sve može biti. A što se tiče tog početka, tih snimanja i toga, ja sam režirao prva 2 dijela filma Dobro jutro komšija i izvršio sam podjelu, znači, likova i sve. I kad su me pitali kako je to uspjelo sve, ja sam rekao da je u film, u prvi dio filma, uloženo previše ljubavi i premalo para. Mi smo sa nekim smiješnim honorarom završili taj dio filma i on je otišao na festival mediteranskog filma koji se održava u Trebinju. I kad su ga gledali ostali režiseri i filmski kritičari, kad je išla odjavna špica, kad su vidjeli sve, kažu meni, je li to to? Ja kažem da. To je kompletna ekipa i sve. Onda znam da mi je jedan režiser iz Hrvatske rekao, majko Božja, pa kod mene ovoliko ljudi samo kupi kablove po scenu. I onda kad sam im rekao koliki je honorar bio, ljudi nisu mogli da vjeruju. I onda kad smo snimili drugi dio, rekli smo, evo, ispunili smo misiju, to je to. Možda smo već bili, mislimo o trećem dijelu filma i onda je Vlado Trišić, direktor BNN, nas zvao na razgovor, mene i Peru. I on je onda ponudio tad, to je za nas bila tad nemoguća misija, sjedio onako zamišljen i kaže, a šta mislite da mi uradimo 150 epizoda za početak? Pero i ja smo samo ovako pogledali, ono, dobro da se nismo uhvatili za glavu pred njim, kažemo, ne možemo čovjek. I onda je to stidljivo počelo, prvi serijal 20 epizoda, drugi serijal 20 epizoda. I onda ono kad je krenulo, baš ono kad je očepilo, onda nam je to već bio neka norma, ono da uradimo 20 epizoda u jednoj sezoni. I evo sad smo dogurali do 10 dijelova filma i do 112 epizoda. Nadam se da ćemo još da trajemo, evo trajemo 12 godina, nadam se da ćemo još toliko da snimimo. Ja ću to reći u ime publike. Jeste, hvala publici koja nas prati, koja nas gleda. Znate šta, dobijamo poruke iz Novog Zelanda, na primjer, da dođemo. Nema dijela zemaljske kugle gdje nas ne gledaju, a to se vidi i po broju pregleda na YouTube-u i sve. Tako da kažem, eto, mi smo svoju misiju glumačku ostvarili. Ima nekih ljudi koji ne vole kad ih zovu po likovima iz ove naše predstave, ali ja kažem da je to veliki plus, zato što nas narod voli i zato što nas narod tako zove, znači da smo dobro uradili svoju ulogu, nismo je sfuširili. I mene kad zovu Neđu, ja se ne ljutim sam se. Znači nema ljutnje. Ma nema ljutnje. Pa sve je to urok službe. Mislim što kaže moj drug kolega Kasap, kada te prepoznaju na ulici i zovu te likom iz serije, znači da me zaista doživljava kao tu Milku koja je njihova komšinica. Dakle, znači uradili smo neki dobar, ne dobar, nego sjajan posao, mislim ne treba da budemo lažno skromni. Jer sad kažem kako putujemo i kako zađemo svugdje i u kontaktu smo sa mnogo više ljudi nego ovdje Banja Luka i Prijedor i okolina. Dakle, zaista je nevjerovatno kolika je gledanost. I, na primjer, kad dođu ljudi iz dijaspore, recimo, ja sam slušala priče, kaže, vi ne znate šta vi nama značite u dijaspori. Kaže, mi jedva čekamo vikend da se skupimo, napravimo kokice i dogovorimo se koji ćemo dio filma, koliko serija da odgledamo. Kaže, to je nama odmor, a usput vidimo komad domovine. To je baš dirljivo onako. Meni je zaista drago što se nije obistinilo ono da se prekine sa snimanjem serije Dobro jutro komšija i malo prije da se nadovežem samo Neđo, ono što si rekao da trajete još dugo godina da uveseljavate i da zabavljate vaše gledalce, odnosno sve nas. Pa nema šta, trudit ćemo se. Da vas zdravlje posluži mnogo godina. Ja ću vam se zahvaliti puno i ja se nadam da ćemo uskoro gledati predstavu Neđo i Milka u Srebreniku, Gradašcu i naravno što tiče Tuzlanskog kantona. Jeste, igrali smo u Tuzli i u Tuzli smo igrali u BKC-u i bila je sjajna publika. Iako su nam odmah u startu rekli, joj što ste sad, Denis Bešlogić je poslije vas 3 dana, neće vam niko doći. Ali eto, mi smo za federaciju imali rekord, znači u Tuzli nas je gledalo 470 gledalaca u jednoj predstavi. Tako da se nadam da ćemo ponoviti i Tuzlu, da ćemo onda doći do Srebrenika, doćemo i do Gradašca, a znači možemo i u dnevnom boravku. Znači nije problem nikakav, da ste mi živi, zdravi i uvijek tako nasmijani i veseli. Hvala mnogo i veliki pozdrav za gledalce Tata Brade. Melje ko mlin, a teška ko Trepča, trebamo da idemo na snimanje. Neđeljko! Više zadržavati.